Ako si spremna, krećemo. Rođena spremna. Ok, idemo na prvu priču. Prva je sa Am I the Asshole? Of course. Of course, znaš me. Post je od prije 8 mjeseci. Friško. Da. Odlučila sam se dodavati ove koliko su stare, kad se sjetim. Jesam li asshole jer odbijam prekinuti postupak razvoda nakon što je moja bivša priznala da je njezina vidovita prijateljica lagala o mojoj aferi. Sorry, ali... odmah u startu. Ne, vrem si pomoć, kaj. Oh god, ok. Da, ova je još i Kamilica. Već vidim kamo to vodi. Ova je još dobra. Prva i zadnja su još onak donekle, ajmo reći, pristojne. Ok. Upoznao sam svoju ženu Ronu na fakultetu. Napravio sam lošu pretpostavku da činjenica što je na visokom obrazovanju znači da ima trunku zdravog razuma. Počeli smo hodati na zadnjoj godini i nakon što smo našli posao, odlučili smo se preseliti u njezin rodni grad poslije diplomiranja. Pronašli smo stan i živjeli zajedno 2 godine prije nego smo se oženili. Sve je bilo dobro. Na našem vjenčanju upoznao sam njezinu staru prijateljicu Anu. Ponudila mi je da mi pogleda u dlan, jer je, kako je rekla, dijelom ciganka. Čudno. Radim u građevini i znam par ljudi iz te zajednice, oni sebi nazivaju Romima. Ok, nema veze. Ana samo povremeno dolazi u grad. Živi u New Yorku i nema baš vremena za posjete s obzirom na svoj uzbudljiv život. Bavi se izradom kostima za kazališne predstave i cosplayere. Vidjeli smo je možda 4 puta u sljedeće 2 godine. Zadnji put je bila kod nas za prošli dan rada. Tada su stvari počele biti čudne. Odjednom se Rona počela ponašati neobično. Počela me provjeravati na poslu. Dolazila kada bi radio prekovremeno. Tražila moj mobitel jer je njezin, pod navodnicima, pri kraju s baterijom. Takve stvari. Na kraju je priznala zašto to radi i optužila me da imam aferu. Mislio sam da se šali pa sam se nasmijao i rekao da nemam. To ju je razbjesnilo ko bika jer joj je Ana rekla da ću se obraniti smijehom kad me suoči sa istinom. Smijao sam se jer je to bilo apsurdno. Jedva da imam vremena za vezu sa vlastitom ženom i poslom. Cijele vikende sam kod kuće. Kad idem na golf, njezin je brat gotovo uvijek u mojoj ekipi ili u klubu. Najvažnije od svega, volim svoju ženu. Ne bih učinio ništa da je povrijedim, a ona ipak vjeruje riječima Ane, vidovite krojačice, više nego mojim. Ana vidovita krojačica. Vidovita Milana. Tražila je da odem iz našeg stana. Rekao sam da neću jer nemam kuda. Tako da je ona otišla i preselila se kod svojih roditelja. I oni misle da je luda. Sljedećih nekoliko mjeseci sam radio i pokušavao je uvjeriti da je ne varam i da želim da se vrati kući. Nisam bio pozvan na dan zahvalnosti jer bi bilo nezgodno. Čak nisam ostao ni za Božić. Otišao sam kući svojoj obitelji. Moji su sve pratili bez komentara do tada. Za Božić su mi priredili intervenciju. Rekli su da se moja žena oprostila od realnosti i da se iz toga neće izvući. Tata mi je rekao da se dozovem pameti, što mi kaže sama kad radim nešto monumentalno glupo. Kad sam se vratio, otišao sam odvjetniku i pokrenuo razvod. To je bilo u siječnju. Konačno me je početkom travnja Rona nazvala da želi razgovarati sa mnom. Rekao sam joj da možemo razgovarati preko odvjetnika. Počela je plakati i pristao sam naći se u javnosti pod uvjetom da mogu snimiti razgovor i dati kopiju svom odvjetniku. Na kraju je pristala. Izgleda da su ona i njeni roditelji unajmili privatnog detektiva da pronađu moju aferu. 6 mjeseci i jedan ogroman račun kasnije, 0 dokaza o aferi. Napokon mi vjeruje i želi se vratiti kući. Kaže mi da nam ugovor za stan ističe u srpnju i da sam već našao posao u Denveru blizu svoje obitelji. Kaže da bi išla sa mnom. Ljubazno sam odbio. Rekao sam joj da jednostavno nismo jedno za drugo. Istina je da ne želim imati djecu koja dijele DNK s ovom frikušom. Uglavnom, nastavljam s razvodom. Slonju sam jer je više vjerovala vidovitom vibratoru od svoje prijateljice nego meni. Njezina mi se obitelj više puta obratila. Prošli put je njezin tata ponudio otplatiti 25% kapare za kuću ako pristanem na bračno savjetovanje umjesto razvoda. Ljubazno sam odbio. Ne mogu se kupiti. Rona je sada u depresiji, ali ne vidim način da joj ikada više vjerujem.
Mlada je, može se ponovno udati i uništiti život nekom drugom tipu. Jesam li Tako je. asshole? Ne. Jedan mali edit. Htio sam napisati vidovite vibracije, a ne vidoviti vibrator. Ali mi je se više sviđa ovako kako je ispalo. Tako da to stoji. Predobro. Mislim, definitivno nije asshole i bolje Ne. da je tako odlučio, jer mislim, halo. Onak, seriously. Mislim, ako tu nema povjerenja, i ako ona sklona rađe vjerovat nekakve tamo vraćari nego njemu, mislim, sorry, ali to onda nije to. Kužiš? Nije to. Dobro je odlučio, tako da. Dobro da ima snage to odlučiti. Da. Ne, nije asshole, jer i dalje želi razvod, naravno. Samo jedino na taj način na koji piše o njoj Milan. Prvo kao volim, ne želim povrijediti, onda kao ona frikuša pa je vrijeđa, to mi je malo ružno. Dobro, prošlo je dosta vremena, ko zna kaj je još bilo, kužiš. Jer imaš Da. one faze, prvo si tužan, u banani si kaj ti se to događa, fali ti to osoba, onda u nekoj točki shvatiš kaj ti se dogodilo, onda se razljutiš. Ja vjerujem da se njemu to dogodilo jer je shvatio kaj mu se dogodilo i onda se razljutio i onak, Isuse Bože, koja glupača, zašto sam ja to trpio, razumiješ? Da, kužim da ga je povrijedila, mislim, nije mu vjerovala, bez obzira na nedostatak dokaza, a njoj je vjerovala slijepo jer je ona kak ti vidovita, ne? Pazi, Hal. oprosti, ali čak i u situaciji da je to, ne znam, ona je bila u kafiću i sad ona njoj kao frendica kaže da je možda njega vidjela, ali da nije 100% sigurna. Kužiš? To je druga stvar, Ali i to je već gle, nisi 100% ziher da si njega vidjela. Razumiješ kaj ti hoću reći? Sad kome ćeš vjerovat? Njoj ili njemu? Znači i to je već uvredljivo, razumiješ? I nakon što ga i slijedi po poslu, slijedi ga ovdje, on... I ne nađe nikakav dokaz, apsolutno. Apsolutno, i po mobitelu mu prčka i ništa ne nađe. Da. I svejedno, ne, ona je u pravu. Eto ti sad. Nadam se iskreno da se opametila i odjebala tu frendicu, jer to nije frendica. Da li je sad bila možda neka ljubomora, možda je imala, ne razumijem. Stvarno, zašto bi to neko išao? Pa ne znam, ko zna kaj još stoji iza toga svega, mislim. Ali u svakom slučaju, da, đubre od prijateljice možda bila ljubomorna na to, možda ona sama. Možda je ona u kurcu, pa eto. Ova ima happy life, zašto bi ga imala? Mislim, kužiš, ko zna? Imponiralo joj je to što je ovo toliko možda vjeruje i sad ajmo, znaš ono. Muljaj do kraja. Možda je ona stvarno nešto sanjala i zabrijala si u glavu da je stvarno vidovita. Možda vjeruje stvarno to je samo svoj priči, kužiš. I to je moguće, sve je moguće, ali opet s druge strane, gle, ona, mislim, ne žeš se tak miješati ljudima u život. Ja sam sanjala, sam ciganka, znači istina je. Polu. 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 Možda mu je iz dlana pročitala, ko zna. Da. Komentari, nisi asshole, onog trenutka kad je povjerovala vidovnjakinji više nego tebi, bilo je gotovo. Činjenica da je čak natjerala roditelje da unajme privatno detektiva kako bi pronašli tvoju nevjeru, samo je šlag na torti. A tek kada detektiv nije pronašao ništa, shvatila je da si govorio istinu. U šta će još slijepo povjerovati ako njezina vidovnjakinja ima novu viziju? Bježi, ne hodaj. Komentar na to, imam dojam da su roditelji angažirali odvjetnika samo da je natjeraju da se osvijesti. Komentar na to, to sam i ja protumačio, ženo, ako istražimo, hoćeš li se konačno spustiti na zemlju? Nisi asshole, prema mudrim riječima interneta, ne guraj svog pišu u ludilo. Na engleskom još bolje zvuči, don't stuck your dick in crazy. Da. Neke stvari jednostavno ne mreš prevesti, to je to. Sljedeći komentar. Ponudili su kaparu od minimalno $100,000 za kuću kako bi vjerili Opija da braku da još jednu šansu. Kladio bih se u dobre pare da su sami predložili privatnog detektiva i drage ga volje platili, jer su znali da će se vratiti praznih ruku i tako je gurnuti nazad Opiju. Da, ja isto mislim da je... Koje drugoj budali će ludaru udomit, mislim, malo. Ja isto mislim, ona je bila uvjerena da je u pravu, njoj nije ne trebao nikakav privatni detektiv. Ona je bila uvjerena i to je to. Pazi, to je već patologija lagano, znači onak patološki ljubomora, halo, ko zna kaj je nju još peglalo da je ona popušila priču da je to zaista tako, tako da očito da nije baš ni bistra ni normalna.
Znači 6 mjeseci su ga pratili. I niš. Pazi, 6 mjeseci. Mislim, čak i ako je peglao nekakav glupi crv sumnje nešto, trebala je šutiti, napraviti upravo to, uzeti jebenog detektiva i onda samu sebe uvjeriti u to da je luda, jebi ga, kužiš. Samo ok, s druge strane frajer se sad spasio jer je tek sad shvatio s kim ima posla, tako da, kužiš. Da. Za svako zlo neko dobro.